Hrvatskom domu održan je spektakularan koncert u sklopu festivala Dani klasične gitare, kojim je grad još jednom potvrdio svoj status gitarističkog centra Europe. Na pozornici su se izmjenjivali vrhunski gitaristi koji su oduševili publiku virtuoznim izvedbama. Ovo događanje, jedno od najvažnijih na festivalu, privuklo je ljubitelje klasične gitare iz cijele regije, stvarajući nezaboravnu glazbenu večer. Festival sad već ima dugu tradiciju, ovo je 12. izdanje. U okviru festivala su u prošlim izdanjima realizirani značajni projekti i stekao je festival međunarodnu reputaciju, o čemu govore i gostovanja svjetskih gitarističkih zvijezda, kao što imamo i ove godine, Petra Tačekova sa svojim triom, imamo Carlos Pinjana flamenco trio i španjolski poznati flamenco gitarist. Dolazi nam svjetska gitaristička zvijezda Ana Vidović, koja ne dolazi baš tako često u Europu, još manje u Hrvatsku, tako da iz SAD-a. Tako da festival uživa dobru reputaciju na međunarodnoj razini, o čemu svjedoče i međunarodna priznanja i nagrade od Europskog festivalskog udruženja i nagrada Prestiž za najbolji festival malog i srednjeg dosega u Europi. Za Petra Tačekova nastupati u Splitu je nezaboravno iskustvo. U Splitu nastupati je ujedno veliko uzbuđenje, ali i frka za nas gitariste, jer ovdje ima puno fenomenalnih gitarista. Ne znam da li su svičani svjesni toga. Stoga mi je veliko zadovoljstvo biti ovdje i veliko uzbuđenje. Ali moram napomenuti da su svi gitaristi veliki prijatelji. Stoga mi smo podrška jedno drugome i to je jedan lijepi osjećaj za jednog glazbenika. Čeku je na svom koncertu svirao djela velikih skladatelja poput Mozarta i Schuberta. Francom Schubertom djelo je napisano originalno za klavir, vrlo virtuozno što za klavir, tako i za gitare. No imamo i originalno djelo napisano za gitarski trio, zove se Akumal, skladatelja Bruna Vlaheka. Originalno napisano za zagrebački gitarski trio, čiji je član bio i pokojni svećanin Goran Listeš. A prvo počinjemo s Mozartom, a između će biti i Dodson, engleski skladatelj, čija je velika obljetnica ove godine. Hrvatska se može pohvaliti uspjesima sa klasičnom gitarom. Reputaciju u cijelom svijetu što se za ovaj instrument, za ovaj specifičan instrument koji ima veliku povijest. Međutim, u Hrvatskoj mnogi nisu upoznati s time. Mnogi ne znaju za Anu Vidović, Zorana Dukića, Srđana Bulata i mnoge velike gitariste koji dolaze iz Hrvatske, a koji su činili tako veliki posao i ozbiljan, što bi se reklo, trening cijeli svoj život, i sada zaista obogaćuju scene posvuda na svijetu. S obzirom na uspjeh ovogodišnjeg koncerta, očekuje se kako će festival nastaviti rasti i privlačiti još veći broj posjetitelja i izvođača u budućnosti.